Preletio je livadu i došao do dječaka. Kada mu se sasvim približio, njegovo lice postade crveno od bijesa i upita: "Tko se usudio povrijediti te?" Naime, na dlanovima dječakovih ruku vidjeli su se otisci čavala, a isto je bilo i na nogama. "Tko se usudio povrijediti te?" povikao je div. "Reci mi da mogu uzeti svoj veliki mač i ubiti ga." "Ne," odgovorilo je dijete. "Ovo su rane od ljubavi." "Tko si ti?" pitao je div dječaka, osjećajući prema njemu neko neobično strahopoštovanje, tako da je pred njim kleknuo. Dječak se nasmijao divu i rekao mu: "Jednom si mi dopustio da se igram u tvome vrtu, a ti ćeš danas poći sa mnom u moj vrt koji se zove Rajski vrt." Kada su toga popodneva djeca istrčala iz škole, našla su diva kako mrtav leži pod drvetom, prekriven bijelim cvjetovima.